Razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, uvijek je srijedom onako poseban dan na gradskoj tržnici u Pleternici. Iskoristili smo srijedu pa smo posjetili tržnicu. Naravno da je bio pun pogodak s obzirom da su djeca iz dječjeg vrtića imala i jednu radionicu zdrave prehrane. Bio je tu i dogradonačelnik grada Pleternice Domagoj Katić, bila je tu Ivana Ketović Marjanović iz turističke zajednice grada Pleternice i bila je to prilika, osim da onako se ugodno družimo sa našom dječicom, sa svima koji su na tržnici, da nešto zanimljivo snimimo i za naš eter. Pa idemo poslušati onako što se kaže sve po redu. Gradska tržnica u Pleternici odavno nije samo mjesto kupovine domaćih proizvoda, već je i edukativno mjesto kako za naše vrtičarce, tako i za nas malo starije. Pa da, mi smo zapravo i završetkom tog projekta nekako i osmislili tu cijelu priču da kroz jedno druženje, kroz jedno zajedništvo i kroz jednu suradnju sa dječjim vrtićem Vrtinčica u Pleternici radimo zajedno sa djecom tokom cijele godine. Evo, ovo je sad prigodno u sklopu dječjeg tjedna, međutim ovakvih brojnih aktivnosti zajedno sa dječjim vrtićem imamo tokom cijele godine. Konkretno djeca uče što je to zdrava hrana, a to bismo trebali učiti i mi odrasli. Pa trebali bi, da. Mi, pogotovo evo, nekako mi u Slavoniji koji smo više naslonjeni na ovaj dio suhomesnatih proizvoda i sve ostale hrane koje svakako ne treba izbaciti. Ali to je nešto što mi baštinimo, što je definitivno nužno i potrebno, ali svakako jedan širi spektar hrane koja se nudi i na samoj tržnici, ali zapravo i u svim lokalima u Pleternici, da djeca i svi odrasli znaju što se sve može pripremiti i da malo izađemo iz nekakve rutine naših obroka koje mi imamo. Evo, bilo je malo onako simpatično, Ivana je držala dunju u ruci, djeca ju nisu prepoznala nekad davno, evo nije bilo dvorišta gdje nismo imali zapravo posađenu dunju. Pa evo, ja mogu govoriti iz svog osobnog iskustva. Mi u ovom nekakvom dijelu Frkljevaca, jel, gdje sam ja i odrastao, nismo baš imali ni dunje ni ništa. Imao sam kod bake u Knježevcu, pa sam tamo se upoznao s tim nekakvim voćem koje je ona sadila, koje mi ovdje nismo imali. Ali imamo te prilike, imamo mogućnosti, bilo bi stvarno šteta da ne iskoristimo to, da djeca ne vide kako taj proizvod, odnosno voće, to izgleda u svom nekakvom originalnom obliku, pa u završnom obliku i šta se zapravo sve s njim može napraviti. Da se vratimo malo na tržnicu, koliko je to sad već prošlo godina onako od ideje, realizacije pa konačnog rada? Pa da, evo sad moram tu uglaviti ovaj dio i trga Bečarca, gdje je sad naš trg, gdje je prije bila tržnica. Dakle, odobrenjem projekta trga Bečarca smo dobili jedan problem, ajmo to tako reći, da moramo izmisliti našu tržnicu. Ona je privremeno bila smještena na našem autobusnom kolodvoru, a u sklopu toga odmah smo krenuli u projektiranje, u realizaciju toga svega. Sredstva su odobrena vrlo brzo, ona je izražena vrlo brzo, što je stvarno super. Evo, već neke 3 godine, ako se ne varam, smo ovdje na nekakvoj novoj lokaciji. Mislim da su se građani i priviknuli, ali još imamo i velik broj građana koji možda ne znaju da je ovdje stvarno jedna vrhunska ponuda naših domaćih OPG-a, pa evo i ovim putem ću podati sve da dođu evo i srijedom i subotom, kada ovdje ima najviše izlagača, odnosno prodavača, i da kupe te proizvode sa naših lokalnih OPG-a. Evo, za Pleterničku tržnicu se zapravo daleko čuje, mnogobrojni Požežani, pa čak i žitelji koji nisu iz naše županije, baš zbog tih lokalnih proizvođača potegnu do Pleternice. Ja sam i rekao u samom startu, zapravo i grad je zauzeo takav nekakav stav da ta naša tržnica treba biti i edukativnog karaktera i maksimalne suradnje sa našim OPG-ima. Mi ovdje nemamo prekupaca, nemamo nakupaca, imamo jednostavno one proizvode koji su rasli ovdje u nekakvom području Požeško-slavonske županije, i to je ono što mi želimo zadržati, to je nekakva naša baza, da ljudi koji dođu ovdje poznaju osobu od koje to kupuju, da oni znaju da je to lokalni proizvod, a ne kupljen negdje drugdje. I evo, naši prodavači, proizvođači se stvarno uistinu toga drže. Mi držimo tu jednu lokalnu priču i drago mi je stvarno, evo, i zahvaljujem svima koji koriste ovu našu tržnicu da dođu ovdje i kupe svoje namirnice. Evo, još samo da se vratimo na srijedu, koja je nekako udarni dan i obično dan kad se događaju te edukacije i razna natjecanja od najboljeg ajvara, najboljeg soka, najboljih pita, mašta radi svašta, jednostavno iskoristite svaku dobru ideju. Pa u konačnici da, jer evo, zahvaljujem zapravo svim ljudima koji se odazovu na te naše mini manifestacije koje imamo mi srijedom. Srijeda je dan za tržnicu u Pleternici, od uvijek je to i bila, sad smo ju podigli na jednu razinu, međutim meni je drago da evo i subota je taj jednostavno standardni dan za naše prodavače ovdje, a vjerujem kako ćemo i u budućnosti kroz godinu dvije, kako se potražnja bude povećavala, imati i ostale dane jednostavno u funkciji
lokaciji da ljudi mogu doći, pa makar i prigodno ako kiselimo kupus, pa onda da imamo kupus ovdje na tržnici sve dane u tjednu, a evo i svi sveti su nam pred vratima, tako da će tržnica raditi sve dane u tom tjednu. Hvala puno. Hvala vama. Ivana kao na čelu turističke zajednice grada Pleternice i tržnica je zapravo jedna lokacija koja itekako može privući turist. Tako, evo, naša tržnica je znači ono in mjesto, osobito srijedom do podne i subotom do podne kad su zapravo tržni dani. Zaista jako velik broj ljudi se već priviknuo da ima stvarno veliku šaroliku ponudu ovdje na tržnici, imamo velik broj izlagača i stvarno jedna lokacija, znači naravno osim ovog osnovnog dijela dođete, kupite namirnice, sve domaće proizvode lokalne, ali evo ljudi su nekako stvorili tu naviku, dođu ovdje, malo se podruže, popiju piće u kafiću, pa evo sad uvijek mi ovisno o prigodi organiziramo nekakve dodatne sadržaje, tijekom ovog dječjeg tjedna imamo radionice za djecu, ali evo već krajem idućeg tjedna kreće prigodna prodaja aranžmana povodom svih svetih, tako da je u subotu imamo i dječji sajam, također u sklopu dječjeg tjedna ovdje na tržnici, gdje će nam se pridružiti sve dječje udruge s područja grada, pridružit će nam se vatrogasci sa nekakvim svojim pokaznim vježbama, policija također će izložiti svoja vozila, oružje, eto isto malo da zabavimo posjetitelje. Bilo mi je simpatično kad su nekakvi turistički obilasci, kad vam dolaze djeca iz drugih krajeva Lijepe naše, bilo je ono naravno posjet muzeju Bečarca, to je obavezno, Teri, ima tih lokacija i završi posjet na tržnici zapravo, gdje oni piju smutije, nešto im servirate, onako upravo to da upoznaju te domaće proizvode, jer evo malo prije na ovoj radionici držali ste Dunju u rukama, pa i djeca zapravo nisu prepoznala. Da, da, djeca kažu za Dunju da je paradajz ili paprika, ali zanimljivo je zapravo, dobro, mi smo onako relativno mala sredina, mi svi imamo svoje vrtove, pa djeca to već znaju, imaju doticaj sa voćem i povrćem, ali nama grupe koje dolaze sa strane Zagreb ili ostali kontinentalni dio Hrvatske, pogotovo ova dalmatinska strana, dakle djeca nemaju doticaj, čak nemaju doticaj ni s tržnicom, nemaju tu naviku, oni ne znaju šta se tu rade, njima onako kad čuju radionice na tržnici, jao šta se to je, kao zvuči nešto dosadno. E onda smo mi osmislili otprilike nekih 45 minuta sadržaja primjerenog djeci, malo naravno upoznamo ih što se na tržnici radi, što se izlaže, pa to se obiđu prošetaje, ali uvijek odradimo nekakve zanimljive radionice i oni stvarno na kraju se oduševe. Ja baš sam s Domagojem pričala koliko je bitna ta srijeda i koliko svaku dobru ideju iskoristite, tako da nije samo tržni dan, već i prilika za razna natjecanja, od najboljeg pekmeza, najbolje pite, najboljeg soka, jednostavno onako nema što zapravo srijedom ne možete naučiti one najmlađe, ali i nas malo starije. Je. I zapravo najviše mi je drago što su se ljudi stvarno već su se naviknuli i prihvatili su to i radost dolaze ovdje, radost sudjeluju u našim ocjenjivanjima. Svaki mjesec je jedno ocjenjivanje. Sve sezonski, evo prošli tjedan smo imali ocjenjivanje pekmeza. Zanimljivo je, evo, vrtićanci koji su nam danas ovdje su u vrtiću prije koliko 3 tjedna kuhali pekmez, tako da su i oni donijeli svoj uzorak na ocjenjivanje i osvojili su prvu nagradu od strane publike. Ajme, svaka čast. Evo Ivana, hvala puno. Hvala vama. Natalija Kristek. Evo, dječji vrtići itekako sudjeluju u aktivnostima na našoj tržnici. Mi smo vas snimali dok ste imali radionicu, evo, zdrave hrane. Tako je, danas su djeca dobila voće koja su kušala naravno. Prije toga su im pripremili smutije koje također kušaju. Mi u vrtiću gledamo stvarno da stalno jedu voće i vole ga. Evo, čula sam da ste osvojili prvu nagradu, pravili ste pekmez u vrtiću. To je tako je, kupili smo šljive. Djeca obožavaju takve radionice, znači kupili smo šljive, djeca su ih oprala, očistila i daljnji slijed kako se prave pekmezi. U vrtiću smo napravili mali štand za prodaju, znači roditelji su mogli dati svoje donacije za taj naš pekmez, ali smo ostavili 2 uzorka kako bi donijeli ovdje na tržnicu kada je bilo prošlu srijedu natjecanje i osvojili smo nagradu od strane osoba koje su dolazile na tržnicu. Svaka čast, je li to onda po nekakvim starinskim receptima sve pripremate ili prilagođavate? Mi smo po ovom modernijem sa Gemfixom, sa želinom, po tom modernijem, jel ide brže? Tako je, da. Jeste pravili još nešto od tih proizvoda ovako u sklopu vaših aktivnosti? Za dane kruha pravimo peciva, kruh uvijek, kada je nešto kolači, kad je, ne znam, voće, onda uvijek nešto ubacimo, mafine pravimo često s djecom i tako. Rekli ste vole jesti voće.
voće, kakvi su s povrćem? Obično djeca tu malo zaziru, ima li tu problema ili upravo s ovako nekakvim edukativnim radionicama nekako su otvoreni prema to? Pa mogu vam reći da naši nisu neki zbirljivi, da većinu voća jedu, vide jedni od drugih, onda bude im zanimljivije jesti. Dok roditelji kažu kod kuće, već biraju. Obrtiću je slađe. Hvala vam puno. Molim. Elena Šarić, radim ovdje na tržnici, da. Evo, pričala sam iz doma, Gojem s Ivanom. Tržnica je jedno vrlo bitno mjesto, žila kucavica grada, veliki turistički potencijal, pa malo i vaših utisaka. Pa je, evo, stvarno se trudimo da privučemo svaki mjesec sa nekakvim manifestacijama. 12. imamo dječji sajam ovdje na gradskoj tržnici, imat ćemo svašta nešta i na puhanac, i vatrogasci će imati poligone, i imat ćemo ove dječje udruge koje će prezentirati svoj rad. Imamo kestenijadu 26.10. isto, i ujedno nam se otvara i sajam cvijeća ovdje na gradskoj tržnici, i tako, evo, uvijek nešto pripremimo malo za djecu, volimo više ovako pripremati da degustiraju i tako. Pošto je ovo dječji tjedan, onda smo organizirali nešto malo da prezentiramo ove naše lokalne, naše domaće OPG-ove, pa smo pravili malo smutije sa voćem, evo kako nam je sad aktualna jabuka, tako da smo, da nam je jabuka zdrava prehrana. Dakle, onako, jedno mjesto, kao što smo rekli, edukativno, zabavno, a s druge strane, evo, svi proizvodi na jednom mjestu. Da, svi proizvodi na jednom mjestu, evo, trudimo se da zdrava prehrana što više uđe u naviku našim potrošačima. Evo, sve pričate s osmijekom, jednostavno onako, na dobrom mjestu radite. Da, je, stvarno je lijepo. Jer radimo sa svim uzrastima, tako da je stvarno, evo, lijepo malo tak organizirati, smišljati nešto kreativno, malo je tako. Evo, svaki mjesec imamo manifestaciju gdje nam domaćice donose svoje proizvode, pa onda ocjenjujemo i tako da, svaki mjesec je nešto u znaku okusa. A tek najbolje dolazi s obzirom da je mjesec prosinac, dobro znamo, onako, najljepši mjesec u godini. Da, najljepši mjesec. Tako da ćemo imati božićni sajam ovdje u Bečarskom šoru. Svašta nešto. Tržnica je opravdala od samih početaka i stara tržnica, ali ova nova definitivno je onako nešto savršeno i okuplja ono što je meni drago, evo, kupce koji potegnu ne samo s područja Pleternice, ne samo s područja naše županije, već onako otkriči ste doslovno za sve. Evo, pa trudimo se stvarno, da. A popunjeni su vam i unutarnji kapaciteti? Jesu, evo, puna nam je tržnica, imamo jako malo slobodnih štandova, unutra nam je puno, tako da evo. Dolaskom mesnice zapravo ona je bila točka na i, to je bilo ono što je nedostajalo. Da, točka na i, evo, je mesnica, još nam samo nedostaje ribarnica, tako da da bi to bilo sve potkrijepljeno, ali evo, nadamo se da ćemo i to uskoro popuniti. Ako ne do kraja ove godine, neka to bude želja za sljedeću. Hvala vam. Hvala vama. Gospodin Matijević dobro znan, evo, proizvođač jabuka već od početka Pleterničke tržnice, ili tako? Točno, da. Moram pitati, ovo je bila poprilično sušna godina. Kakva je situacija s jabukama? Pa gledajte, bilo je problematično, nas još je zahvatio onaj krupni led. Tako da nam je u tom prvom naletu prepolovilo, ali pošto imamo hladnjaču, spremili smo nekih 50 tona za naše kupce tu na Požeštini, ćemo imati dovoljno. Inače, nismo za velike kupce imali. Koliko je to onda smanjen prinos u odnosu recimo na prošlu godinu? Velika šteta. Pa velika šteta, 60-70%. Znači, meni je nekakav rod oko 200 tona plus minus malo u nekoj normalnoj godini, a 50 tona sam spremio. Kako uopće nekako izdržati sve te izazove, da kažem, pogotovo ove vremenske na koje utjecati ne može? Pa gledajte, osiguranja su nam dostupna, momentalno sad se nešto dešava s njima, ja nisam osigurao zbog toga što su izbacili oluju. Jer nama je u biti oluja veliki problem. Nije tuča toliki koliko tuča napravi štetu, ali oluja otrese. I tako da tu nisam onda osiguravao zbog toga što su oni izbacili nama oluju. Koliko pomažu nekakve zaštitne mreže? Ima li tu uopće nekakve zaštite, prevencije koja se može napraviti? Pa da, zaštita mreža je, proti tuče je to super, sad oluju ona ne može, ali tuču 100% bude uspjeh, ali je to skupa investicija, po hektaru nekih cirka 25.000 eura. Što se tiče onih nekakvih, kako kažem, podataka, koliko je zapravo velika ta vaša proizvodnja, na koliko se to hektara proteže? Pa ja imam negdje oko 6,5, ajmo reći 7 hektara.
6 hektara je nešto u poticaju, ali ajmo reći nekih 6,5-7 hektara. I sad ja sam bio razmišljao o tome da idem tu, zato znam cijenu za mrežu. Meni je malo to problematično što su mi na 8 lokacija voćnjaci i onda bi me to još skuplje izašlo. Da. Tako da se borim, evo, iskreno da nemam hladnjaču, opstanak bio nemoguć. Kad su berbe u pitanju, koliko možete sami, koliko vam treba pomoć, ima li dovoljno rabote, evo, poljoprivrednici su u nekoj nezavidnoj situaciji, teško je danas doći do radne snage? Pa ja se ne mogu požaliti, imam stalnu rabotu i desetak nas bude u berbi, znači brali smo nekak, ajmo reći, 3 tjedna, na desetak i više i ne mogu zbog lanca, što mi recimo je tako organizacija da me obnadje u hladnjaču i slaganje i tak završavamo sa nekih 7 radnih sati radimo, tako da 50 eura bude otprilike, jel? Evo, sad je onaj najslađi dio kad prodajete vaše proizvode. Kakvi sad radovi recimo slijede do kraja godine? Ima li išta što se mora raditi u voćnjaku ili je to sad faza mirovanja? Pa ima, sad treba proći jedno prskanje kojim se, ako je bilo nekakvih ostataka, ajmo reći, gljivičnih oboljenja, onda ili urejom ili nekakvim da to spane list i onda ureja to uništi, reciklira se. Onda. Mi krećemo u rezidbu poslije 3 kralja, znači ajmo reći 10.1. kreće rezidba i onda intenzivno je, znači imamo možda malo do Božića predaha, da. Ko nema hladnjače i prodaju, ko ima, ko mi nemamo predaha, imamo stalno radimo. Koliko vas ispunjava, da tako kažem, taj posao? Je naporno, je izazovno, ali ono, kad se čovjek okrene, jednostavno vidi plodove svoga rada. Pa to je točno, da. To u biti čovjeka i drži. Nekad, evo sad kad pričamo koliko je trebao biti urod i toliki smanjen urod, toliko posla, ali to mora čovjek voliti. To nije ono, ja ću to raditi, pa ono, nekad radite i sa nulom. Bude pozitivno, da ne je to minus, da budem iskren. Tako da, teško je na poljoprivredi, općenito, da. Nekako smo u srcu Slavonije, pa čovjeka boli duša kad vidi da onako puno tih zapuštenih imanja. Doduše ima sad ovih nekih pozitivnih priča gdje mladi ponovno otkrivaju te čari poljoprivrede, pa nekako, evo, nastoje biti svoji gazde, svoj na svom, što se kaže. Pa evo, hvala Bogu i kod mene, ako Bog daje, moji se dečki vraćaju iz Njemačke i preuzet će jedan dio posla i to mi je jako drago. Ja ću malo ostati još s njima da ih se, nekako iskustvo svoje i tako da, ali to mi je najdraže što oni vraćaju i krenče u taj posao i da, može se od toga živjeti, može se lijepo živjeti od toga. E onda ćemo s tim lijepim željama vam zahvaliti za ovaj razgovor. Može, hvala i vama. Dakle, bila je ovo jedna predivna srijeda koju smo proveli na gradskoj tržnici u Pleternici. Razgovor s povodom.